Ej, bok svima, ja sam Anđa. Ovo je moj novi dom, sljedeća 3 tjedna. Tu sam u talasoterapija bolnici u Opatiji na fizioterapiji. I evo, obavila sam pregled, odredili su mi terapiju. Pogledala sam kako izgleda cijela bolnica i toliko je predivna atmosfera. I bolnica izgleda kao da sam u hotelu, upravo gledam na more. Pokazat ću vam to, neka druga snimka možda ujutro. I toliko sam optimistična, opalila sam si ono brojenje koraka. I već sam prešla 2 km samo. Ono, do sobe, pregled, u kafić, na kavicu, aha, na fizioterapiju, bla bla, 2 km. Tako da sam se tako nabrijala. Već vidim pomak, kako hodam, ali stvarno ljudi, sve je u glavi, sve je stanje svijesti. I fakat, dakle, stanja svijesti su fiksna. U tim fiksnim stanjima, fiksna su zato što je svaki na određenoj frekvenciji. Dok sam ja bila na frekvenciji, joj, bolesna sam, joj, ne mogu. Meni bi bilo slabo kad bi čula, kad bi vidjela prije, kad sam vidjela kolika je udaljenost, recimo, od lifta do moje sobe koja je zadnja u hodniku, ja bi odmah mijenjala sobu. Ne, molim novu sobu. Ja ne mogu. Sada sam s radošću prihvatila ovu sobu jer ima divan pogled. I zato što znam da ću dnevno radit barem 3-4 km. Samo hodajući ovako. Moram ovdje, na terapiju, bazen, bla bla. Fakat će mi biti teško. I fakat sam jako sretna, što sam htjela reći, aha, sve je da u glavi. Kad se ti ono promijeniš, rekalibriraš na aha, ja sam ovdje došla poboljšati svoj hod, ja već sada, u ovom stanju svijesti u kojoj sam sada, već planiram. Tu sam se zezala, pitala mi je ravnatelj bolnice, što ja radim ovdje. Rekla sam, ja sam došla trenirati za Zagrebački maraton u jesen. I onda mi je rekao, mi imamo maraton, mali maraton, ćemo imati u 9. mjesecu. I već se ja vidim na tome. Već se vidim kako bi mogla napraviti četvrtinu i koliko sati ujutro bi trebala početi da dođem na cilj, recimo u nekako vrijeme dok još cilj radi. I ovaj fakat, što sam htjela reći, dakle, to moje novo stanje, imam već takve sulude ideje. Ja kad sam vidjela da sam prehodala 2 km ovdje, prvi dan, nakon puta, nisi još ono, se niti otpakirala, pa di će ti biti kraj. Po to sam došla. Dakle, odbacim staro i ufuravam se u novo, treniram, vježbam, ali stanje svijesti. Dakle, prvo ja to moram napraviti psihički, da bi mogla fizički. Prvo ja to moram vidjeti u sebi kao moguće, da bi to zaista moje tijelo dobilo takvu uputu. Aha, moguće. Da, moguće. Jako sam sretna i nabrijana i jako se veselim. Ovo je moja prva fizioterapija u 10 godina. Nakon 10 godina, dakle ovo mi je druga. I ovaj, evo, baš sam uzbuđena i sretna. Opatija, bajna. To je to.
moj kratki video za danas. Vidimo sutra.